Ima samo 5 mm i bezbrižno pliva. Turritopsis nutricolani ne zna raskriva tajnu koju bi mnogi htjeli doznati. Među njima i stručnjaci Mediteranskog instituta za istraživanje života predvođeni Miroslavom Radmanom. Već za mjesec dana meduzice bi se trebale naći u njihovu laboratoriju. Ne umiru, one se razmnažaju, ali ne umiru. Zapravo žive za sve praktične svrhe, žive vječno. U projektu Biologija robusnosti proučavat će se još nekoliko gotovo neuništivih organizama koje se zrači, tlači, zagrijava i hladi. Ovaj stvorence bilo je u svemiru na apsolutnoj nuli i s lakoćom preživjelo. Želi se otkriti kako to isto primijeniti i na ljude čije stanice oksidiraju i propadaju. Pokušavamo vidjeti što su to pod navodnike izmislili, što su evoluirale te vrste koje su ili robustne ili jako dugovječne, koju su novu kemiju izmislile i vidjeti da li ta nova kemija jednog dana će se naći u nekom koktelu kojeg ćemo piti. Naše ministarstvo za projekt nije zainteresirano, no vani su se investitori već našli jer tajna dugovječnosti nikad nije bila ovako blizu.